lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su nakon pristiglih nalaza na području županije potvrđena 53 nova slučaja bolesti COVID-19. Trenutno je aktivno 269 slučaja bolesti COVID-19, ozdravilo je 37 osoba, a na bolničkom se liječenju nalazi 16 osoba. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 je potvrđena kod 9387 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 155 uzoraka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. A u prostorijama županijske uprave održana je koordinacija stožera civilne zaštite na kojoj je bilo riječi o organizaciji testiranja zaposlenika u sustavu socijalne skrbi sukladno odluci o uvođenju posebne sigurnosne mjere obveznog testiranja svih zaposlenika u djelatnosti socijalne skrbi na virus SARS-CoV-2. Ove upute odnose se na zaposlenike domova za starije i nemoćne osobe, centre za socijalnu skrb, centre za pružanje usluga u zajednici, udruge koje pružaju pomoć u kući starijim i nemoćnim osobama, gerontodomaćice i udruge koje pružaju druge socijalne usluge, primjerice osobne asistente. Sastanak je vodio zamjenik župana i načelnik stožera Ratimir Ljubić, koji je izvijestio kako većina ustanova socijalne skrbi ima zaposlenog zdravstvenog djelatnika, što će omogućiti brzo antigensko testiranje unutar ustanove koje će biti priznato u svim zdravstvenim ustanovama. Ustanove koje nemaju zaposlenog zdravstvenog djelatnika uputit će svoje zaposlenike na testiranje prema dogovorenom rasporedu na sljedeće punktove. U Koprivnici svaki dan u 9 sati na prostoru sajmišta Drive-in osim nedjelje. U Križevcima ponedjeljkom, srijedom i petkom u 8.30 u prostoru Doma zdravlja, te u Đurđevcu ponedjeljkom, srijedom i petkom u 8.30 u prostoru Doma zdravlja. Zaposlenicima ustanova socijalne skrbi koji su pratnja korisnicima prilikom ulaska u zdravstvene ustanove bit će omogućen ulazak uz adekvatne potvrde, dakle COVID potvrdu, potvrdu o preboljenju, potvrdu o testiranju, potvrdu poslodavca o obavljenom brzom antigenskom testiranju unutar ustanove. Ravnateljica Županijskog zavoda za javno zdravstvo Draženka Vadla podsjetila je kako se jedino pridržavanjem mjera i cijepljenjem epidemiju možemo držati pod kontrolom. Raspored cijepljenja u listopadu je sljedeći: 6. listopada od 14 do 16 sati u Đurđevcu u dvorani strukovne škole cijepi se Pfizerom, Modernom i Johnson & Johnsonom, a 27. listopada također u Đurđevcu od 14 do 16 istim cjepivima Pfizer, Moderna i Johnson & Johnson. U prostorima Doma mladih u Koprivnici, sukladno svim epidemiološkim mjerama i preporukama, održan je nastavak 3. sjednice Županijske skupštine Koprivničko-križevačke županije, na kojoj su članovi raspravljali o preostalim točkama dnevnog reda, njih 21. Sjednicu je vodio predsjednik skupštine Damir Felaka, prisustvovali su župan Darko Koren i zamjenik župana Ratimir Ljubić, te pročelnici i ravnatelji županijskih ustanova. Članovi skupštine prvo su usvojili izvješća o poslovanju trgovačkih društava u suvlasništvu županije za prošlu godinu, dakle Piškornice d.o.o. Regionalnog centra za gospodarenje otpadom sjeverozapadne Hrvatske i PZC-a Varaždin d.d., a zatim i izvješće o rezultatima provedbe županijske razvojne strategije za razdoblje od 2014. do 2020. godine. Također je usvojeno izvješće o lovnom gospodarstvu i šumarstvu na području županije, izvješće o ruralnom razvoju na području županije te izvještaj o provedbi zakona o poljoprivrednom zemljištu. Navedene dokumente predstavio je pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo, komunalne djelatnosti i poljoprivredu Marijan Štimac. Izvješće o provedbi plana gospodarenja otpadom županije i objedinjena izvješća jedinica lokalne samouprave obrazložio je pročelnik upravnog odjela za prostorno uređenje, gradnju, zaštitu okoliša i zaštitu prirode Damir Petričević, dok je izvješće o stanju u prostoru županije od 2017. do 2020. predstavio ravnatelj Županijskog zavoda za prostorno uređenje Zlatko Filipović. Oba dokumenta su usvojena. Zamjenik župana Ratimir Ljubić predstavio je izvješće o sufinanciranju smještaja u privatnim domovima za starije i nemoćne osobe, izvješće o pružanju usluga pomoći u kući starijim osobama, izvješće o realizaciji programa iz područja osnovnog i srednjeg školstva, izvješće o stipendiranju i kreditiranju studenata, izvješće o realizaciji programa javnih potreba u kulturi, izvješće o radu zajednice sportova, o radu zajednice tehničke kulture te izvješće o realizaciji programa za odgoj, obrazovanje, kulturu i druge interese
interese građana. Sva izvješća su usvojena. Članovi su razmatrali i izvješće o provedbi akcijskog plana za socijalno uključivanje Roma u Koprivničko-križevačkoj županiji, te izvješće o radu Savjeta za razvoj civilnog društva koja su usvojena, a donesena je i odluka o istupanju županije iz Hrvatske mreže zdravih gradova. Također je usvojeno i rješenje o imenovanju članova i članica zamjenika članova članica Savjeta za razvoj civilnog društva, a donesen je i zaključak o prihvaćanju osnivanja prava građenja na nekretninama općine Koprivnički Ivanec u korist županije, kao i zaključak o davanju suglasnosti na sklapanje ugovora o zamjeni nekretnina u vlasništvu županije. Sjednica je završila pitanjima i prijedlozima. Predsjednik Felak na kraju je zahvalio članicama i članovima skupštine na suradnji i konstruktivnim raspravama. Održana je početna konferencija projekta Zaposli pa pomozi 2 koji se provodi u okviru programa zapošljavanja žena za želi, a financiran je iz Europskog socijalnog fonda. U ovom projektu općina Novigrad Podravski korisnik je bespovratnih sredstava, dok su projektni partneri općine Peteranec, Koprivnički Ivanec, Đelekovec, Zdrnje, Legrad, Hlebine, Gola, Rasinja, Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Križevci i Centar za socijalnu skrb Koprivnica. Ovim projektom od 1. listopada zaposleno je ukupno 37 žena koje će se u idućih 12 mjeseci brinuti za 229 krajnjih korisnika starijih osoba i osoba u nepovoljnom položaju. Ukupna vrijednost projekta je 3.371.410 kuna, a trajanje projekta je 18 mjeseci. Udruga žena Kloštar Podravski u suradnji s općinom Kloštar Podravski organizirala je početnu konferenciju programa za želi faza 2 projekta Ženska ruka pomoći Udruge žena Kloštar Podravski. Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike kao upravljačko tijelo, Hrvatski zavod za zapošljavanje kao posredničko tijelo druge razine i Udruga žena Kloštar Podravski 21. lipnja ove godine sklopili su ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava u iznosu od 1.852.000 kuna. Projekt se u 100% iznosu financira iz Europskog socijalnog fonda u financijskom razdoblju od 2014. do 2020. Prijavitelj projekta je Udruga žena Kloštar Podravski u partnerstvu s općinom i obveznim partnerima Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, područnim uredom Križevci i Centrom za socijalnu skrb Đurđevac. Planirane projektne aktivnosti se provode u razdoblju od 16 mjeseci, dok je 20 nezaposlenih žena ciljane skupine zaposleno na 12 mjeseci. Zaposlene žene skrbit će o 120 krajnjih korisnika, starijih i nemoćnih osoba. U sklopu projekta 20 će žena biti osposobljeno za poslove gerontodomaćice te pružati pomoć i podršku u kućanstvu. Na središnjim trgovima u Koprivnici, Križevcima i Đurđevcu danas je obilježen 22. dan ružičaste vrpce, kojim se želi skrenuti pažnja javnosti na važnost prevencije i ranog otkrivanja raka dojke. Obilježavanje su organizirale Udruga žena s bolestima dojke Nada u Koprivnici, Klub žena s bolestima dojke Agata u Križevcima te Udruga žena s bolestima dojke Narcise u Đurđevcu. Podršku ovoj akciji u ime županije dali su župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, pročelnice Melita Ivančić i Maja Blažek, ravnatelj opće bolnice Koprivnica Mato Devčić, ravnateljica Županijskog zavoda za javno zdravstvo Draženka Vadla te ostali predstavnici županijskih ustanova i udruga. Obilježavanje dana ružičaste vrpce podržalo je i Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova. Podjelom ružičastih vrpci i edukativnog materijala u samopregledu dojki želi se skrenuti pozornost na važnost prevencije raka dojke i važnost odlaska na preventivne preglede i mamografiju, a u sklopu nacionalnog programa rano otkrivanja raka dojke. Naime, 90% oboljelih žena može izliječiti ukoliko se bolest otkrije u početnom stadiju, a obilježavanjem ovog dana potiče se na razmišljanje i djelovanje u vezi preventivnih pregleda, kao i na aktivnu brigu o vlastitom zdravlju kao najvećem bogatstvu. 24. rujna Gimnazija doktora Ivana Kranjčeva Đurđevac bila je domaćin Županijskog stručnog vijeća stručnih suradnika pedagoga srednjih škola Bjelovarsko-Bilogorske i Koprivničko-Križevačke županije, a koje je održano u prostoru Doma kulture u Đurđevcu te u posjetiteljskom centru Đurđevački pjesci. Stručni suradnici, pedagozi i zainteresirani nastavnici Gimnazije doktora Ivana Kranjčeva imali su priliku slušati o japanskom školskom sustavu u usporedbi s hrvatskim školskim sustavom pod naslovom Je li japanski školski sustav uistinu bolji od hrvatskoga. U sklopu muzejske pedagogije stručni suradnici pedagozi posjetili su i multimedijski posjetiteljski centar u stručno vodstvo Martina Mahovića.
Na sjednici Vlade Republike Hrvatske donesen je zaključak o prihvaćanju pilot projekta besplatnog javnog željezničkog prijevoza djece i učenika osnovnih i srednjih škola s područja Republike Hrvatske. Ciljevi su jednakost u ostvarivanju prava na besplatan mjesni i međumjesni prijevoz djece i učenika, povećanje mobilnosti stanovništva te podrška demografskoj revitalizaciji i unaprjeđenju kvalitete života i standarda građana. Projektom će se omogućiti neograničeno korištenje željezničkog prijevoza djece i učenika za svakodnevna putovanja u školu te povremena putovanja, kao što su jednodnevni izleti, odlasci liječniku, ljetovanje i druga putovanja. Provedba pilot projekta odnosi se na razdoblje od 1. listopada ove godine do 31. prosinca iduće godine. Više informacija potražite i na stranici županije. Održana je dodjela nagrada za najuspješnije učenike i učenice koji su sudjelovali na županijskim i državnim natjecanjima u gimnaziji dr. Ivana Kranjčeva Đurđevac. Uvodnu riječ imao je gradonačelnik Hrvoje Janči, koji je učenike pohvalio za dosadašnje rezultate te ih potaknuo da iste takve ostvare i ove školske godine. Nakon gradonačelnika nekoliko riječi rekli su profesor Zdravko Seleš te bivši učenik gimnazije Luka Rogoz. Nagradu je primio 31 učenik i njihovi mentori. Čestitamo svim učenicima i mentorima i želimo im puno uspjeha i ove školske godine. A učenici prvih razreda osnovne škole profesora Franje Viktora Šignjara Virije obilježili su Međunarodni dan osviještenosti o otpadu od hrane. Zajedno sa svojim učiteljicama uz pomoć edukativnih slikovnica pod nazivom Kako su Dora i Mario spasili hranu, a koje je pripremilo Ministarstvo poljoprivrede, na zanimljiv i edukativan način razgovarali su o tome što je to otpad od hrane i kako se treba ponašati da ga ne stvaramo previše. U sklopu tjedna cjeloživotnog učenja policijski službenici za prevenciju Maja Gregurović i Alen Tarle održali su učenicima osnovne škole Fran Koncelak Drnje iz 5. B razreda predavanje o cyberbullyingu. Predavanjem je naglašena važnost razgovora stručnih osoba s učenicima o nasilju preko interneta, stoga školska knjižničarka Stjepana Kadić planira organizirati radionice i za učenike ostalih odjeljenja 5. razreda te za njihove roditelje. U prostorima Ergela Galop u Peterancu održana je manifestacija u sklopu programa Barbara prikaz dostignuća, programu čiji je cilj razvoj dresurnog jahanja za osobe s invaliditetom. Drago mi je što se baš u našoj općini događaju ovakve pozitivne stvari, što imamo mogućnost pomoći onima kojima treba. Veseli me što smo kao općina partner udruzi Osmijeh u projektu Osnažime, koji smo zajedno prijavili na javni poziv Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, kako bi dodatno olakšali aktivnosti za članove udruge, istaknuo je načelnik općine Ivan Derdić. Izvješće iz Policijske uprave Koprivničko-Križevačke između 1. kolovoza i 1. listopada ove godine u delovima je nepoznati počinitelj iz kuće otuđio više desetaka tisuća kuna. Policija traga za nepoznatim počiniteljem i otuđenim novcem. Nadalje, između 23. i 24. rujna u Koprivnici na Radničkoj cesti nepoznati počinitelj je iz građevinskog metalnog kontejnera otuđio razni građevinski alat i drugo, oštetivši vlasnika za više tisuća kuna. Policija traga za nepoznatim počiniteljem. A jučer 1. listopada u 22 sata u Svetom Petru Čvrstecu u nadzoru cestovnog prometa zaustavljen je 29-godišnji vozač sa šireg križevačkog područja koji je upravljao osobnim automobilom na koji je stavio nepripadajuće registarske pločice drugog vozila. Registarske pločice su oduzete, a protiv osumnjičenika je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu. Kultura. Gradska knjižnica Đurđevac i turistička zajednica grada Đurđevca organiziraju kazališnu predstavu Kabare Vlavla Vlajland koja će se održati danas u Domu kulture Đurđevac početkom u 20 sati. Predajom ključeva grada Koprivnice danas su na Zrinskom trgu svečano otvoreni jesenski 28. podravski motivi s temom mošta i kostanja, jedan od najvećih sajmova naivne umjetnosti. Otvorenju su u ime županije prisustvovali župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, predsjednik županijske skupštine Damir Felak i članovi skupštine. Nadalje pomoćnica direktora županijske turističke zajednice Kristina Sočev te pročelnice Melita Ivančić i Maja Blažek. A u ime grada Koprivnice gradonačelnik Mišel Jakšić
i zamjenica Ksenija Ostriž. Manifestacija se održava uz poštivanje svih epidemioloških mjera. U financijsku podršku manifestaciji, kao i svake godine, uključile su se županija te županijska turistička zajednica, a gradonačelnik, a župan Koren je u prigodnom obraćanju istaknuo značaj naivne umjetnosti u Hrvatskoj i svijetu, naglasivši važnost očuvanja kulturne baštine i tradicije našeg kraja. Gradonačelnik Jakšić zahvalio je naivnim umjetnicima koji su ponos Podravine, te je predao ključeve njihovoj predstavnici Đurđici Balog. Uz vodstvo Cinobera i Dudeka uslijedilo je kulturno-umjetnički program u kojem su nastupili članovi folklornog ansambla Koprivnica te Puhačkog orkestra grada Koprivnice. Posjetitelji i ove godine mogu razgledati sajam naivne umjetnosti te prikaz tehnike slikarstva Hlebinske škole i kiparstva Podravine, kao i uživati u jesenskim plodovima, prezentaciji vina Podravine i Pomurja te proizvodima tradicijskih i umjetničkih obrta. S početkom u 18 sati na rasporedu je i 13. međunarodni susret dječjih folklornih grupa pod nazivom U bakinom krilu. U sklopu tjedna cjeloživotnog učenja gradsku knjižnicu Đurđevac posjetili su učenici odjela za djecu s teškoćama. Knjižničarka Sanja pročitala im je priču Mladena Kušeca Ne ljuti se, nakon čega su razgovarali o osjećajima i naučili kako na prihvatljiv način iskazati svoju ljutnju, veselje i tugu. Puno su se smijali, igrali, pekli kolače i kuhali čaj. U svemu tome pomogla im je volonterka Ema Lovrak. U čitateljskom klubu Šišmiš iz Udruge slijepih Koprivničko-križevačke županije ovog mjeseca čitalo se i analiziralo djelo jednog od naših velikana književnosti Miroslava Krleže. Na rubu pameti je djelo koje je objavljeno 1938. godine, no njegovu aktualnost ne treba dovoditi u pitanje. Krleže je ovim djelom ostavio snažan dojam na članove kluba i još jednom pokazao koliko njegova vještina riječi može donijeti život između korica knjiga. Nakon pobjede nad Čazmom, NK Mladost Kloštar Podravski sutra putuje u Predavac na uvijek teško gostovanje. Dinamo iz Predavca je trenutno na 5. mjestu tablice, jedan više od Kloštra, a imaju isti broj bodova i isti učinak, 3 pobjede i 2 poraza. U zadnjem kolu upisali su pobjedu nad Imbrijovcem rezultatom 0-2. Nakon prošlotjedne pobjede na domaćem terenu, NK Pitomaču čeka susret 6. kola 4. NL Bjelovar Koprivnica Virovitica u gostima kod NK Garić u Garešnici. Utakmica se igra danas s početkom u 16 sati u Garešnici. Nogometaša NK Tomislava Drnje danas čeka dvoboj u Miklinovcu s početkom u 16 sati. Utakmica je to na kojoj će debitirati trener Vjekoslav Vučeta, koji je na trenerskoj klupi Tomislava zamijenio Marija Žuljića. A rukometašice rukometnog kluba Đurđevac danas su otputovale u Slavonski Brod, gdje ih u 17 sati očekuje utakmica drugog kola druge Hrvatske rukometne lige Sjever za žene. Tijek rezultata može se pratiti i na službenim stranicama Hrvatskog rukometnog saveza. Vrijeme. Danas do kraja dana pretežno sunčano, a sutra nas čeka isto tako pretežno sunčano i toplo, oblačnije samo na sjevernom Jadranu i Ugorju. Ujutro sutra u unutrašnjosti mjestimica moguća magla, vjetar slab i umjeren jugozapadni, najniža temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 22 do 26 Celzijevih stupnjeva, dok Đurđevac i okolica trenutno mjere 19. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.